Nakon dvije godine eksperimentalnog provođenja u 4 srednje i 8 osnovnih škola, u Hrvatskoj se od iduće školske godine uvodi građanski odgoj i obrazovanje. Predmet nema veze sa zdravstvenim odgojem, već je usmjeren na razvoj socijalnih i komunikacijskih vještina, te među ostalim na poticanje djece da aktivno sudjeluju u donošenju odluka. Helena Krmpotić. Novi predmet ima 4 dugoročna cilja. Produljiti cjeloživotno učenje, poboljšati kvalitetu odgoja i obrazovanja, promicati ravnopravnost te potaknuti kreativnost i inovativnost. Ja se ne sjećam da su neki naši konzervativci digli glas protiv promocije nasilja, protiv divljačkog ponašanja. Djeca i mladi učit će što je to demokracija i vladavina zakona, ekologija, identitet. Kako biti aktivni članovi društva u svim područjima, kako razviti socijalne i komunikacijske vještine. Istraživanja također pokazuju da naši mladi nisu dovoljno politički pismeni. Ne razlikuju vlast i opoziciju, rijetko znaju prepoznati ulogu nevladinih organizacija koje često nazivaju protuvladinim organizacijama. Ja sam pregledao kurikulum i prva stvar, nigdje nisam našao vrednotu domoljublje, dakle ljubav prema Hrvatskoj. Patriotizam. Svi se slažu s time da je građanski odgoj nužan, no ne i oko toga kakav bi on trebao biti. Ovaj predmet bi trebao odgojiti, ako je to moguće i koliko je moguće, aktivne, samosvjesne, tolerantne i inicijativne građanke i građane Republike Hrvatske. Evo, i ako se u tome uspije, ja ću biti jako sretan i ponosan. Jesmo li sadržajno ipak otišli predaleko? Sudionici nedavne rasprave kod predsjednika Josipovića ipak su nas vratili osnovama. Pa ću ja vas sve podsjetiti koji ne znate, da je građanski odgoj nekada značio odgoj za uljudno ponašanje. U svemu što ste danas rekli, ja se sa svim slažem, treba znati demokraciju, ali treba se znati uljudno ponašati. Uz to djeca će učiti što je dobar, a što loš zakon, a cilj ovog kurikuluma je vratiti osjećaj za zajedničko dobro koji kao da se u našem društvu zagubio. Od ove školske godine počinje eksperimentalna faza građanskog odgoja koja će trajati 2 godine. Biće integriran u postojeće predmete, od hrvatskog do likovnog odgoja, u 6 zagrebačkih i 6 škola na područjima posebne državne skrbi. Pozdravljam goste u studiju, Vedrana Spajić-Vrkaš s Filozofskog fakulteta u Zagrebu, koautorica kurikuluma građanskog odgoja. Dobar večer. I dr. Vice Batarello, predsjednik udruge Vigilare. Dobar večer i vam. Dobar večer vam. Odmah na početku, građani do sada su čuli i znaju malo više o zdravstvenom odgoju, sad čujemo građanski. Što je to građanski odgoj, treba li nam? Pa ja mislim da nam treba građanski odgoj, se tiče zapravo, sad smo čuli de facto na kratkom prilogu, građanski odgoj se bavi slobodama, pravima i odgovornostima građana unutar određene zemlje, dakle u ovom slučaju građana Hrvatske. I mislim da je potreban jer su naši mladi ljudi, građani, vidi se po ovome što se događa sada, zapravo polupismeni, možda i nepismeni u mnogim dijelovima, sva istraživanja u zadnjih 4-5 godina koje radimo sustavno upravo to pokazuju. Da se njima može lako manipulirati, da su oni neprijateljski raspoloženi prema bilo kojim i kakvom drugom i drugačijem. I mislim da u suvremenom svijetu naprosto im treba omogućiti, pružiti određena znanja i vještine kako bi se oslobodili te svoje začahurenosti. Evo, treba li nam, gospodine Batarello, građanski odgoj? Govorimo kako djeca već i onako imaju previše gradiva, da treba knjige reducirati, sadržaj reducirati, sad u zdravstveni i građanski. Je li zaista važno da djeca znaju razliku između vlasti i oporbe? Mislim da je izuzetno važno i tu bi se u biti složio. Mislim da se tu može naći jednom zajednički ovaj jezik prvenstveno, da je potreban građanski odgoj u školama. Zašto? Jer Hrvatska nosi jedan veliki teret komunističkog sustava koji je trajao 50-60 godina u ovoj zemlji i sada imamo postkomunistički sustav, znači imamo jednu inertnost, pasivnost i zapravo jedan strah. I taj strah se sad opet vidi, primjerice sad sa ovom vlašću, jedan strah i ljudi su pasivni, ne reagiraju i što je žalosno gledati, zapravo naša sljedeći naraštaj, sljedeća generacija vrlo slično se ponašaju kao svojih roditelji. Znači, ako ćemo da za građanski odgoj, ali samo to je uvijek pitanje što je dobro, što je ovaj građanski odgoj još uvijek u eksperimentalnoj fazi, tako da se mogu i neke druge stvari umetnuti. Mi više dolazimo sa jedne konzervativne pozicije. Ovo što je gospodin Pusić rekao na televiziju, mi govorimo o konzervativnim vrednotama koji su itekako prisutni ovaj, u Hrvatskoj i to vidimo, možda ta sintagma
tiha Hrvatska. Ta tiha Hrvatska više nije toliko tiha. Vidimo sad ta direktna demokracija sa 750.000 potpisa za referendum o braku. Bez obzira što neko misli o tom sadržaju za demokraciju, to je dobro. Bez obzira što neko ili se neko slaže ili ne slaže sa spolnim odgojem, to je dobro. Mi moramo pomoći našim mladima razmišljati, ući u debatu, argumentirati. Nažalost, u Hrvatskoj zadnjih 20 godina više manje ima neki sociološki razlog koji sad ne bi ulazio, ali većinom lijevo-liberalna jedna elita i udruge su govorile što je dobro, ali je vrijeme u Hrvatskoj da imamo jednu ravnotežu, da se čuje obe strane i onda će ovaj građanski odgoj biti dobar. Gospođo Spajić-Vrkaš, iz ovoga, dakle, vidite li vi koji su možda dijelovi u građanskom odgoju dvojbeni? Što bi moglo biti sporno? Ne, pa za sada ja, naravno, s obzirom da sam koautor, ja ne vidim da je to dvojbeno, osobito zbog toga što... Mislim, hoćemo li imati istu raspravu kao za zdravstveni odgoj? Dosta žestoke, polemične tonove. Ja mislim tonove. Da bi to bilo sramotno za Hrvatsku da imamo to. Zaista, ozbiljno. Ja se bavim ipak time od 85. godine, dakle, nisam od jučer, nisam ni od 90. nego od 86. godine i mislim da bi u ovom trenutku hrvatskog ulaska u evropsku obitelj, međunarodnu obitelj i tako dalje, da bi bilo sramotno da se zapravo mladima i prešućuju i osporavaju one vještine i ona znanja koja su apsolutno nužna u suvremenom svijetu. Što će konkretno dobiti u građanskom odgoju? U građanskom odgoju inzistiramo na, to mi zovemo, dvije dimenzije koje se preklapaju. S jedne strane to su znanja i razumijevanje, nadalje vještine i sposobnosti. Treća je dimenzija unutar tog cijelog ciklusa, su vrijednosti i stavovi. S druge strane je ta velika druga dimenzija koju mi nazivamo strukturalnom dimenzijom. Unutar toga će učiti o ljudskim pravima, o politici, odnosno donošenju političkih odluka, participaciji i slično. Učiti će o interkulturnom, odnosno kulturnom identitetu, njegovu razvoju, što ga čini, što ga problematizira. Ući će ovo što smo malo prije čuli, a to su komunikacijske vještine, dakle društvene vještine. Nadalje, ući će još i stvari koje se odnose na odgovorno gospodarstvo, koje mi apsolutno ne spominjemo. To je prvi put da kurikulum donosi taj koncept i pristup odgovornom gospodarstvu i konačno učit će ono što u školi je već poprilično zauzelo mjesta i to je dobro, a to je ekološka dimenzija. Ima li tu nešto sporno? Dakle, čuli smo u prilogu gdje je domoljublje, gdje je možda majčinstvo naglašeno malo više, odnos prema obitelji. Što je dobro da je ovaj program još uvijek u eksperimentalnoj fazi, još se uvijek testira po školama, tako da imamo još vremena za debatu, za jednu razliku od zdravstvenog odgoja koji je u biti nametnut od strane ministra bez bilo kakve rasprave. Znači, ovdje još imamo mogućnost za raspravu. I kad govorimo o konzervativnim vrednotama, to govorimo ipak za jednu većinu građanstva u ovoj zemlji i tu smo mi uočili neke stvari, kao primjerice ne govori se dovoljno pravo na život u instituciji braka i obitelj. Znači, obitelj, to je izuzetno važno za konzervativne vrednote, da govorimo o obitelji, da govorimo o pravu na života i slažemo se isto poštovanje svake ljudske osobe, funkcioniranje države. Te su stvari koje jesu, ali imamo isto neke rezerve prema, mi to zovemo rodna ideologija, koje tu se još uvijek moramo vidjeti oko toga, seksualizacije, te neke stvari koje jesu tu prisutne i nedostatno pojmovane ljudskih prava isto. Tako da još imamo mjesta, ja mislim još treba biti rasprava o tome. Vi ste rekli, vi ste od 86. Ja sam izvana, tako da demokratska rasprava uvijek može trajati, tako da uvijek može biti bolje. A sad ćemo mi u raspravu uključiti naše gledatelje. Doduše, snimili smo anketu i to pripremili su je kolege Saša Živković i Matija Tomašek. Dodatni predmet, to se nikom neće sviđati, ali to općenito tako bilo bi potrebno, zato što većinu stvari koje učimo u školi je čista teorija koju ne možemo nigdje primijeniti. Ovo s ovim bi bar imali nekakve koristi. Treba, znači, uvesti to da ne bude više tučnjave po kvartovima ili klubovima ili nečemu. Djeca dolaze već neodgojena od doma i u školi ih većinom odgajaju učitelji i nastavnici i profesori, jer od doma dolaze polu neodgojeni, tako da treba. Uništavaju inventare i slično. Pa, apsolutno jesam za to, tako da mladi znaju koje su stranke na političkoj sceni, za koga glasa, tko što nudi i tako dalje. Smatraš da je djeci potreban taj građanski odgoj? Da, većina djeca su danas klošari koji nemaju pojma ni o čemu, ponajmanje o životu. Tako da nešto da ih malo vrati na put nazad. Građanski odgoj mislim da je potreban. E sad, najviše bi bilo u obitelji dobro da ga ima, ali
dobro i u školama, što više da se radi na tom, jer stvarno su ljudi nekulturni. To sam ja primijetila. Građanskog odgoja, pa mislim da bi bilo korisno. Zašto mislite? Pa da se malo djeca ovoga upute u stvari koje se događaju, recimo. Malo, kako da se kažem. Neke stvari saznaju tek kasnije, a trebalo bi možda saznati u nekoj ranijoj dobi. Čisto da nije oni budu upućeniji. Pa mislim da bi trebali svi znati više o pravima, jer ja sama počinjem od sebe, ja nemam pojma o kakva se prava imam, ako sama ne tražim. Bilo bi mi lakše da mi neko drugi, možda i u školi, kaže na koja prava sve imam. Građanski odgoj, pa potrebno je valjda kad misle oni da to, valjda je potrebno. Valjda je potrebno da djeca nisu tako slobodnog ponašanja ako sad, da ima odgovornosti. Čuli ste anketu, mislite li da su građani dobro pogodili što je cilj, dakle što bi trebao biti smisao, složit ćete se vjerujem jedno i drugo, nekako je obitelj naglašena više puta jer sve na kraju i polazi iz obitelji. Pa sva istraživanja koja sam ja do sada od 97. provodila zapravo je, evo sad se kolega neće složiti sa mnom, zapravo polazi od obitelji. Dakle, problemi demokratizacije, osnaživanja učenika, emancipacije mladih i slično, čini se da je problem hrvatske obitelji, da to nije toliko hrvatske škole. Meni je to žao reći. Međutim, moramo odgovoriti, na početku se pojavilo da fali u ovom programu domoljublja. Na pitanje koliko potiče razvoj, dakle koliko kurikulum potiče razvoj ovih dimenzija koje sam ja malo prije spomenula, pa onda i domoljublja, više od polovice nastavnika koji se bave time odgovara da potiče razvoj domoljublja na isti način kao i ljudskih prava, demokracije i tako dalje. Što smo mi htjeli, i meni je drago da su mladi ljudi to prepoznali. Čini mi se da prije prepoznaju oni te probleme s kojima se susreću, naravno, nego njihovi roditelji i mi stariji, a to je da, recimo, primijetili smo da djeca vrlo malo su osposobljena za kritičko mišljenje, za promatranje problema sa više motrišta, za argumentirano dokazivanje stvari, dakle, za argumentirano zauzimanje stava i slično. Kad pogledate kurikulum, dakle, opet istraživanje nastavnika kako i oko 80% nastavnika kaže da to razvija upravo ovaj kurikulum. Prema tome, mislim da je to najbolji pokazatelj da taj kurikulum treba ne takav kakav je. Mi ćemo ga još modificirati kroz eksperimentalnu provjeru. Evo, gospodine Batarello, možete i vi. Dakle, završno, polazište je obitelj. Treba li se onda prvo usmjeriti malo više prema obitelji, pa riješiti tu krizu, pa će sve drugo biti lakše? Tako, prvo ću reći vezano za obitelj. Gdje je ta obitelj odgojena? Ta obitelj je odgojena kroz škole koje su bile u komunizmu. Znači, tu vidimo, zato sam rekao odmah na početku, mi moramo gledati koji smo sustav imali u Hrvatskoj, koji su tu problemi, zašto imamo tu pasivnost, inertnost i ne znamo odgovornost. Znači, to je komunizam, to je postkolonijalni mentalitet koji mi imamo u Hrvatskoj. To su sve te nekoliko stvari koje mi moramo gledati. Iako, koliko god je važno da država bude tu poticaj, isto tako, s druge strane, nije dobro da se država previše, tako ću reći, petlja u odgoj. Ipak su roditelji i po članku 63 Ustava i po svima, oni su temeljno odgovorni za svoju djecu. A onda opet kad se vratimo na sam početak naše emisije, u ovakvim ekonomskim prilikama gdje ljudi ostaju bez posla, zapravo gdje obitelj puca po šavovima, da tako kažem, teško je. Problem je vrlo... Obitelj puca po šavovima, izuzetno je važno da smo imali aktivno građanstvo, možda i ne bi bili u ovoj situaciji koji jesmo danas u Hrvatskoj, jedna vrlo, vrlo krizna situacija, nažalost. Ako mogu samo nešto dodati, mislim, ovo što kaže kolega da primat treba imati obitelj, država ima primat u tome što mora jamčiti svim svojim građanima pravo na obrazovanje. Nacionalni minimum, nacionalni standard u obrazovanju ako građani to prihvaćaju. Ako građani to prihvaćaju. To je naprosto obveza države. To je ono iz jednog bivšeg sustava gdje je država sve određuje kao velika mama. Ne, to je obveza Hrvatske. Ipak u suverenim liberalnim demokracijama možda nije tako, ali to je možda rasprava za... Ne, to je obveza Hrvatske prema međunarodnim ugovorima. Dakle, Hrvatska je potpisnica međunarodnih ugovora, pravo na obrazovanje traži od Hrvatske da jamči svim svojim građanima jednake i da građani surađuju sa državom kako će to obrazovanje i ovdje ćemo biti. Stati. To je jedna interesantna tema, to neću ovdje ćemo stati, naravno javna rasprava traje, pa će biti još prilike za razgovor o ovoj temi. Hvala vam lijepo.